Postoje nove boje koje su... Pa evo, najprvo da se predstavim, ja sam predsjednik udruge Tjelesni trener Zadarske županije Zadar, zove se Željko Županović i ovdje smo došli u koordinaciji sa policijskom upravom Zadarskom prometne policije da bi na jedan način ukazali problematiku parkiranja za osobe s invaliditetom. Znači, mi smo ovdje na jednoj poziciji u gradu Zadru, znači ispred poklenih vrata, kako mi volimo u žaronu reći, Lavlja vrata, Pomorska škola i Foša, gdje ima puno obilježenih mjesta. I moto ove, ajde recimo današnje akcije, nije smisao kažnjavanja, nego edukacija. Edukacija ide u onom pravcu više za osobe s invaliditetom, nego za neke koji se parkiraju nepropisno, odnosno koriste mjesto za osobe s invaliditetom, a nisu invalidi. Proteklih desetak godina ta praksa je znatno smanjena, da li zbog razloga osvješćenosti, da li zbog razloga kažnjavanja ili dizanja automobila, pa službe i tako dalje, ali i uz represivne mjere i pretpostavljam i uz osvješćenje, ljudi su ušli u jedan dio priče shvaćanja da je to mjesto za osobe s invaliditetom i to preskaču. Znači da se omogući i prolaz. Znači da shvatu da je minimum, evo, 1,6. Ma neka je 1 metar, mi smo zadovoljni. Znači ne trebamo strogo ići u tom pravcu, ali ako je auto recimo ovako parkirano, sad je osoba sa invaliditetom ili ono što sam već malo prije rekao, može biti i zdrava osoba sa djecom i tako dalje, mora izaći oko tog automobila na ulicu. Opet dolazimo u situaciju da se na jedan način ugrožava i promet i zdravlje ljudi i povećava se mogućnost nekakve nesreće. Pa nisu svjesni, jer zato jer oni su došli na godišnji odmor. A ljudi ipak žive u ovom gradu i osobe s invaliditetom žive u ovom gradu, koji imaju potrebu doći u grad, u sam strogi centar na poluotok, moraju obaviti određene stvari kroz svakodnevni život i potrebno im je to mjesto. Te apeliramo na ljude da i oni, da same osobe s invaliditetom počnu razmišljati da ima još drugih osoba s invaliditetom kojima je potrebno to mjesto, te da ona iz Zagreba, iz Slavonskog Broda, iz Varaždina koji dođe ovdje, da ne misli da je to samo za njega mjesto, nego i za sve ostale.